Dobar dan! U današnjem videu predstavit ćemo vam jedan poziv koji je trenutno još uvijek na javnom savjetovanju te očekujemo njegovu skoru objavu. Riječ je o pozivu uključivanje djece i mladih u riziku od socijalne isključenosti u sportu koji će se financirati putem Europskog socijalnog fonda Plus. Cilj poziva je poboljšanje pristupa pripadnika ranjivih skupina, djece i mladih u riziku od socijalne isključenosti, djece s teškoćama u razvoju, te djece i mlađe punoljetne osobe s problemima u ponašanju. Važno je njih uključiti u sportsko-rekreativne aktivnosti s ciljem povećanja njihove socijalne uključenosti. Prihvatljivi prijavitelji na ovaj poziv su prvo pravne osobe iz sustava sporta koje su upisane u evidenciju pravnih osoba u sportu ili upisane u registar udruga, dok su druge osnovne ili srednje škole koje imaju osnovano školsko sportsko društvo. Partnerstvo na projektu je prihvatljivo, a partneri na projektu uz navedene prihvatljive prijavitelje mogu biti druge pravne osobe iz sustava sporta koji su također upisani u evidenciju pravnih osoba u sportu, dječji vrtići, osnovne ili srednje škole koje također moraju imati osnovano školsko sportsko društvo, ustanove iz sustava visokog obrazovanja, udruge koje su u registru upisane pod djelatnostima 9, 11 i 12, te ustanove socijalne skrbi kao što su zavodi, obiteljski centri, domovi socijalne skrbi i centar za pomoć u kući. Glede samog specifičnog cilja poziva, on je namijenjen poboljšanju pristupa pripadnika ranjive skupine, odnosno djeci i mladima u riziku od socijalne isključenosti, djeci s teškoćama u razvoju, djeci i mlađim punoljetnim osobama u problemima u ponašanju, putem sportskih i sportsko-rekreativnih aktivnosti povećati njihovo socijalno uključivanje. Dakle, same aktivnosti projekta koje su prihvatljive odnose se na provedbe postojećih programa sportskih i sportsko-rekreativnih sadržaja za ciljane skupine, dakle može ići u obliku u kojem je već nešto zadano ili sa određenim izmjenama, prilagodbama, ovisno naravno o specifičnim potrebama ciljane skupine. Osiguravanje preduvjeta koje uključuje nužnu stručnu podršku, unapređenje programa sportskih i rekreativnih aktivnosti, te omogućiti u stvari sve fizičke, materijalne preduvjete koji su potrebni za sudjelovanje djece s teškoćama u razvoju u sportske i sportsko-rekreativne aktivnosti, te podizanje svijesti o važnosti integriranja korisnika, odnosno ciljane skupine u ovom slučaju, u sportske programe i natjecanja pravnih osoba iz sustava sporta, kao naravno izborna aktivnost. Ujedno, važno napomenuti da, kao i kod ostalih projekata financiranih iz europskih strukturnih fondova, bitno je i osigurati horizontalne aktivnosti koje se odnose na komunikaciju i vidljivost, dakle priprema, tisak, nabava i plasiranje određenih promotivnih materijala koji služe pospješivanju vidljivosti projekta i u biti promociji same namjene projekta i njegovih aktivnosti, te svi troškovi, to je sve aktivnosti koje su vezane uz upravljanje projektom i administraciju. Projekt je predviđen u trajanju od 12 do 36 mjeseci. Prihvatljivi troškovi koji su povezani sa projektnim aktivnostima koje je kolega spomenuo mogu biti troškovi osoblja, troškovi se mogu pravdati putem ugovora o autorskom dijelu, volonterskom ugovoru za provedbu programa sportskih i sportsko-rekreativnih aktivnosti za ciljane skupine, naknade za vanjske osobe, usluge izravno vezane za provedbu projektnih aktivnosti, kao što je ugovor o djelu koji pružaju fizičke osobe, asistenti, koji će sudjelovati u provedbi projekta, a svi koji nisu zaposlenici korisnika, a u izravnoj su vezi sa ostvarenjem jednog ili više ciljeva projekta. Tu se mogu financirati nabava sportske opreme, troškovi putovanja i smještaja, odlasci na nekakva sportska natjecanja koja su u sklopu projekta, troškovi rada stručnjaka za ostvarivanje preduvjeta za sudjelovanje ciljane skupine, poput kinezioterapeuta, liječnika, psihologa, fizioterapeuta i sl. Što se još može financirati? Troškovi promidžbe i vidljivosti, naravno, kao što je rekao kolega, troškovi organizacije radionica i konferencija, troškovi najma prostora
i sve ostalo što je povezano sa projektnim aktivnostima. Tako je, dakle kada pričamo o samom iznosu, to je vrijednosti projekta koja se može ostvariti, visina potpore koja se dodjeljuje je 50 do 150 tisuća eura, a trenutno prema podacima sa e-savjetovanja, odnosno javnog savjetovanja, planiran postotak sufinanciranja je 98%. Ujedno tu želimo napomenuti da, kao i kod većine projekata iz Europskog socijalnog fonda, ostvarujete pravo na predujam, što znači da nakon potpisa ugovora, ukoliko ste uspješno dobili projekt, možete zatražiti sredstva do vrijednosti 40% ugovorene vrijednosti projekta, kako biste osigurali redovan financijski tijek i provedbu svih aktivnosti kako ste i pripremili. Ukratko, što se tiče samoga projekta, ono što je najbitnije za navesti je upravo ove ciljane skupine koje smo spomenuli ranije, da se osiguraju određene sportske aktivnosti za djecu koje pripadaju tim ciljanim skupinama. Naravno, sve aktivnosti moraju biti dostupne svima, odnosno svoj djeci, i ne smiju biti naplaćene dodatno, odnosno svi troškovi koje možete u biti povezati sa provođenjem aktivnosti sportskih ili sportsko-rekreativnih sadržaja, u stvari možete financirati kroz projekt i omogućiti djeci ravnopravno i aktivno sudjelovanje i uključenost u sport, u rekreaciju i druge socijalne aktivnosti sa svom ostalom djecom. Nadamo se da vam je ovaj natječaj zanimljiv, da je to nešto što bi vas moglo interesirati. Ukoliko spadate u prijavitelje koji su prihvatljivi, kao što ih je kolega i ranije rekao, znači da ste pravno tijelo u sportu koje je registrirano u evidenciji pravnih osoba u sportu, ili ukoliko spadate u osnovne ili srednje škole koje imaju osnovano školsko sportsko društvo, možda je ovo upravo projekt za vas. I eto, nije loša provedba, ako ne 12 mjeseci, onda zašto ne na 36, pa ostvariti eto djeci mogućnost da sudjeluju u svim aktivnostima.